U sklopu Europskog tjedna informacijsko-komunikacijskih tehnologija u našem se gradu održavaju tematske radionice. Kako bi se podignula svijest o prednostima koje donosi informatička pismenost, jedna od tema je i žene u informatici. Istraživanja pokazuju da se trenutačno 46% hrvatskih građana starijih od 15 godina služi internetom. Manje žena nego muškaraca, dok je kod mlađih razlika vrlo mala ili nepostojeća. Žene se manje odlučuju i za studije i zanimanja iz područja informacijsko-komunikacijskih tehnologija, a taj je sektor, unatoč krizi, u ekspanziji. Da se od malena djevojčici da lutka, sad ti budi mala mama i brini o lutki, a dječaku se da ipak neki robot s kojim već nešto i konkretno i kreativno se mora raditi. Jedan od ciljeva radionica upravo je rušenje rodnih stereotipa o tehničkim sposobnostima žena, ali i praksa diskriminacijskih pitanja koja se još uvijek ženama postavljaju pri zapošljavanju. Jeste li trudni, ako niste kad mislite, da li imate obitelj, ako imate kako mislite uskladiti svoj privatni i profesionalni život. Kada odrastem, bit ću informatičarka, mislim, dakle programiram, od vrtića do fera, učenice za katedre, profesorice u klupe. Samo su neke od tema o kojima su razgovarale polaznice radionice. Svega 16% studentica u Hrvatskoj zapravo studira jedno od IT zanimanja, a upravo IT sektor je onaj koji je u ovoj krizi nekako uspio ipak preživjeti. Žene čine većinu nezaposlenih u ovoj zemlji. Od toga da žene sudjeluju sa nekakvih 10 do 15% na pozicijama odlučivanja. Upravo zbog toga veliku ulogu ima motivacija žena za ICT zanimanja na kojoj se u razvijenim zemljama već odavno ozbiljno radi. Dobre i motivacijske vijesti za mlade nezaposlene studente stižu s Fakulteta strojarstva i brodogradnje. Predstavljen je novi model stipendija holdinga Đuro Đaković. Obuhvaća jedan semestar studiranja na prestižnom norveškom fakultetu te pola godina prakse. Nakon završetka buduće inženjere čeka posao u Đuri Đakoviću. Odlično da imamo jednu takvu priliku za stručnu suradnju, za edukaciju. Stvarno dobra prilika. Mislim da je izvrsna prilika. Ima različitih stvari, Erasmus je slično za studiranje van, ali baš direktno sa privrednom povezano, mislim da je ovo izvrsno.